Usprkos brojnim apelima policije upućenima na predavanje oružja bez sankcija, iznova se događaju situacije u kojima policijski službenici, zahvaljujući smišljenim akcijama, kod pojedinaca pronalaze velike količine naoružanja koje se posjeduju nelegalno. Novi slučaj bilježi se na području Nove Gradiške. Temeljem sudskog naloga pretražili smo dom i prostorije koje koristi 39-godišnjak i pritom pronašli i oduzeli 2 ručne bombe, 3 topovska zrna, odnosno metka, 5 komada tenkovskih mina, 2 automatske puške, 1 poluautomatsku pušku, 5 komada streljiva 12,7 mm, 1730 komada raznog puščanog streljiva, 112 komada raznog pištoljskog streljiva i 17 komada drugih dijelova za oružje kao što su spremnici, upaljači i sl. Oduzet mu je i plinski pištolj koji je bio uredno prijavljen u policijskoj postaji Nova Gradiška radi provođenja upravnog postupka sukladno odredbama Zakona o oružju. U suradnji sa Državnim odvjetništvom protiv 39-godišnjaka se podnosi kaznena prijava. On inače nama nije poznat po nekim kaznenim djelima. Ovo oružje sakupio je tijekom Domovinskog rata u namjeri korištenja najvjerojatnije radi krivolova, ribolova i sl. Mogli su se čuti informacije o dragovoljnoj predaji oružja u 2012. godini. Građani su policiji dragovoljno predali 496 komada raznog oružja iz kategorije A i B. Riječ je o raznom automatskom oružju, dugom, kratkom i raznom rasprskavajućem oružju. Također su predali 40.589 komada raznog streljiva za dugo i kratko oružje i 18,4 kg eksploziva. Za usporedbu u 2011. građani su policiji predali 1152 komada raznog oružja, 15.469 komada raznog streljiva i nešto više od 41 kg eksploziva. Akcija Manje oružja, manje tragedija i dalje je aktualna. Po odredbe Zakona o oružju i dalje pružuje mogućnost dragovoljne predaje oružja bez bojazni od kazni. Dovoljno je nazvati broj 192 i sa policijskim službenicima dogovoriti sve detalje.